Zovem se Tihomila Viljetić, iz Vinkovaca sam, a ovo nam je naš raj na zemlji u Mandičevcu. Koliko dugo ste u braku? 46. godina teče. Imamo dvoje djece, sina Marka i kćerku Mariju i 7 unučadi. I još imate osmijeh na licu. Da. A i suprug ima. To znači da imam dobrog supruga. Koji je tajna uspješnog braka? Ljubav je presudna, nekad treba iz ljubavi i činiti žrtve i ustupke i tolerantni biti, ali ljubav je broj 1. Da. Vjera u Boga, ako živite u vjeri, onda ima i tolerancije i razumijevanja i sklada i sve je na svom mjestu. Bravo. Stjepan, Isto. slažete se? Slažem se. Pa prije sam gotov. Jedan put nas je jedan fratar, naš prijatelj, pitao, imao je susret sa mladencima, kako je iskustvo imamo u braku, kako nam je bilo na početku. Ja kažem, a čujte, uvijek smo mislili da će sve uvijek ruže cvjetati, ali nije baš tako. Bude i dobrih i malo loših trenutaka. A ja kažem, pa šta vas je nerviralo? Prvo što me nerviralo je to što nikad nije zatvarao kremu, samo je poklopi. Jel sad naučio? Ja kažem, nije, ali ja sad zatvaram. Da. Kad je postao sad bolje. Jeste. Ja sam inače jako uporna i ono do čega mi je stalo i jako se trudim oko toga.